I veliki pozdrav još jednom, dobrodošli u novi klip, a sam početak klipa hoću da iskoristim da kažem da je već godina dana od kako sam počeo da snimam za YouTube. Pa ću zbog toga praviti jedan film specijal, nazvaću ga pitanja i odgovori. Pa bih vas zamolio da se i vi uključite, tako što ćete mi postaviti pitanje dolje u komentaru, možete pitati o čemu god želite. Nešto vezano za sam kanal ili nešto vezano za mene ili ako želite pozdrav ili reklamu možda. Prema tome slobodno postavite pitanje. A danas nastavljamo sa tutorialima u Photoshopu, to jest pokazat ću vam kako da jednostavno napravite okvir za facecam. Ali prije nego što nastavim, hoću da vidim može li ovaj tutorial barem do nekih 20 lajkova, da vidim hoće li imati vašu podršku i dalje. Kad uđete, to jest kad pokrenete Photoshop, idete znači ovdje File New. I ovdje možete napisati recimo moj okvir za facecam i ovdje stavite dimenzije 1920x1080 ili one dimenzije u kojima renderujete vaše videoklipove i ovdje background kontekst stavite na white i idemo samo na OK. I prvi korak koji uvijek ja uradim bez obzira koji projekat radio, to jest ako niste gledali moje prethodne klipove, jeste da idem ovdje, znači desni klik, duplicate layer i idem zatim ovdje na OK i sad ću ovaj layer izbrisati jer mi više nije potreban, znači i naredni korak koji uvijek uradim, znači bez obzira koji je projekat radio, jeste da dodam vertikalni, odnosno horizontalni linear, znači idem prvo ovdje na view i ovdje ruler, znači da mi se znači pojavi ovaj linear, jel? I zatim idem ovdje edit, free transform i znači povučem vertikalni, odnosno horizontalni linear. I naredni korak koji trebamo da uradimo jeste da dodamo zapravo naš okvir za facecam. Ovdje znači ovo fill gdje vam piše treba da isključite, jel? E ovdje gdje vam piše stroke, znači da odaberete recimo boju koju želite, evo ja ću staviti zelenu boju, pošto mi je i overlay zelen. I sad o čemu se zapravo radi? Mi ćemo praviti zapravo okvir za aspekt ratio 16:9, međutim, pošto nama sad treba manji okvir, a ne znamo koje dimenzije trebamo zapravo da stavimo za ovaj naš okvir, otićemo jednostavno ovdje na Google pretraživač i napisat ćemo recimo ovdje aspekt ratio kalkulator. I ono će vam izbaciti linkove. Evo ja ću kliknuti ovdje na ovaj drugi link. I ovdje ćemo recimo prebaciti na custom. I ovdje aspekt ratio znači 16:9. Znači nas zanima aspekt ratio 16:9. I ovdje ćemo hajde recimo staviti, pošto nam treba manji okvir, stavit ćemo na 480 i ono mi je izbacilo znači dimenzije za aspekt ratio 16:9, 480x270. Ovo važi i za oba dvije rezolucije, znači 1980 i 720. Samo ako vam je aspekt ratio znači 16:9 ili ako snimate u onom aspekt ratio 16:9. I znači samo kliknite nebitno ovdje na ovu bijelu podlogu i znači stavit ćemo dimenzije 480, znači puta 270, jel? I kad smo stavili dimenzije, sad ću ja uzeti ovaj okvir, malo ću povećati, čisto da vam demonstriram koje efekte ja dodajem i šta tu zapravo uradim, jel? Znači idem ovdje edit free transform i ovdje kao što uvijek govorim u svim tutorialima, znači veoma je važno da držite tipke na tastaturi shift i alt. Zbog čega? Pa veoma je važno znači da držite te tipke jer hajde recimo da vam demonstriram, znači sad ukoliko ne držite te tipke i recimo evo šta vam se može desiti. Vi sad kao što možete vidjeti izgubili ste znači prave dimenzije ili pravi onaj aspekt ratio znači koji je nama potreban, jel? I više nije to. Znači veoma je važno znači da držite ove tipke na tastaturi. I evo ja ću sad ovaj naš okvir povećati čisto da bolje vidite, jel? Ovako ćemo ga. I sad ću uzeti ovaj okvir malo ovako gore podići, jel? I kliknut ću ovdje na apply,
naredni korak jeste da ovaj naš okvir malo povećamo, ili naš ovaj struk, stavit ćemo otprilike ovako struk na, ja ću stavljam na 30, nekako mi je tamo. I ovdje, kao što uvijek govorim, znači moja je preporuka da uključite malo svoje mašte i kreativnost i da ovaj okvir uređujete onako kako vi želite i kako smatrate da treba. Ja ću vam samo dati ovdje nekoliko ideja. Naravno, ja sam sebi već napravio okvir za Facecam, tako da ovdje samo želim da vam pokažem ili da vam dam neke ideje kako možete da ovaj okvir za Facecam uljepšavate i kako da onaj, da napravite što bolji okvir za Facecam. Znači, možete recimo kliknuti ovdje na ovaj layer dva put i možete recimo dodati efekte, znači možete recimo dodati stroke, evo ja ću dodati stroke, stavit ću ovakvu na 8. Možete zatim dodati na gradient overlay, znači stvarno imate puno mogućnosti, međutim ja to neću, pošto mi je ovaj overlay. Samo ću ovako dodati stroke i zatim možete, recimo, hajde, ovdje ćemo sad kliknuti na ovaj background copy i sad ću ovaj fill ovako staviti na, stavit ću zelenu boju, a ovaj ću stroke isključiti i sad ću povući ovako jedan ko pravogaonik, jel da ga tako nazovemo. Evo ovako, znači nije to ništa precizno. I ovdje recimo sad možete recimo napisati vaše ime, znači stavit ćemo i ovaj pravogaonik, hajde dodat ćemo mu recimo stroke. Dodat ćemo mu stroke i ovdje recimo sad možete napisati vaše ime ili recimo možete ovako malo, znači ići ako edit, free transform, zapravo free transform nego edit transform i ovdje kliknite na ovaj distort i sad ću ovako malo ove krajeve da ovako malo i sa ove strane isto, znači evo ove prilike, znači nije ništa, a dobro, super. I samo kliknite gore na ovaj kursor miša pa zatim na apply i možete ići isto ovako, znači free transform i sad ćemo ovaj malo naš pravogaonik, da ga tako nazovem, ovako malo smanjiti i možete ga recimo centrirati gdje god želite. Evo ja ću recimo staviti ovdje na sredinu negdje. Međutim, sad nam je ovaj pravogaonik došao ispod ovog od našeg Facecam okvira i samo će, znači samo uzmijete ovaj pravogaonik koji smo dodali i prebacite gore iznad. Znači, kliknete ovdje i držite ovako i prebacite gore iznad, jel? Ili ovaj dole ispod, ne? I neće vam se više vidjeti, jel? I ovdje sad možete dodati recimo tekst, evo ja ću staviti recimo ovdje Salihović i ovaj tekst isto veoma je važno da vam bude gore na vrhu, znači taj tekst i ovdje recimo ovako malo ćemo ovaj tekst povećati, evo stavit ćemo na i edit, retransform. I to je to. Još se želim da vam pokažem, možete, recimo, ja ću sad ovu bijelu podlogu isključiti da vam bolje demonstriram. Možete kliknuti ovdje na ovaj pen tool i možete recimo ovako sad još uljepšati taj vaš okvir za Facecam. Evo ja ću to pokušati da vam demonstriram kako zapravo vi to možete uljepšati. Evo, nije loš. Ja ću samo sad staviti ovdje crnu boju. I samo možete uzeti sad i
ovako malo povući. Evo ga, nije loš. I sad ovaj shape layer, znači idete desni klik, duplicate layer, i idete ovdje, znači ok, sad ćemo povući ovaj layer drugi, znači koji smo kopirali, jel? Pa zatim idete ovdje edit, transform, i idete zatim dole ovo flip horizontal, i ovako ćemo sad uzeti i staviti ovo s druge strane, zatim na ovaj patch kliknete da ne vidi se te linije. I kao što možete vidjeti, znači imate bezbroj mogućnosti kako da možete uljepšati vaš taj okvir za facecam. I još nam je ostalo da vam pokažem zapravo kako da snimite taj vaš okvir za facecam. Znači idete ovdje file, save as, i znači ovdje recimo stavite moj okvir za facecam. I veoma je važno, znači da stavite dole u PNG ili onaj klasični transparent, ili da kažete transparent format, nije klasični, ili onaj transparent format. I samo idete ovdje save. Međutim, ja to neću jer imam snimljen, i naravno veoma je, ako želite možete snimiti ovaj projekat. E sad što želim da vam pokažem jeste da idete, znači opet file new, i idete, znači opet sve isto kao što smo malo prije radili, znači samo ovdje sad mjesto white, znači stavite na transparent, idete na ok, pa zatim file open. E sad nađete onaj vaš okvir za facecam, znači koji smo malo prije napravili, odnosno koji ste snimili, i ajde recimo to je ta. I znači sad ovaj naš okvir za facecam, znači trebamo da prilagodimo, odnosno da odredimo najbolji ugao, znači gdje želimo zapravo da nam bude taj okvir za facecam. Znači idemo opet edit, pre-transform, i ovako ćemo, znači sad ovaj naš okvir za facecam malo smanjiti. Znači ovo isto prepuštam vama da to vi odredite gdje želite, recimo da vam može biti recimo ovdje na sredini. Može recimo gore u ovom gornjem desnom uglu, znači. I opet samo idete, znači file, save as, okvir za facecam recimo, i možete napisati ovdje recimo gornji desni ugao, nebitno desni ugao, eto da znate čisto ugao, ajde recimo. I samo opet, znači prebacite na PNG i snimite. I to je to, znači. Nadam se ljudi da sam ovim tutorialom koliko toliko pomogao, da ste naučili nešto novo. I kao što sam malo prije rekao, znači slobodno postavite pitanja dolje u komentaru za ovaj naš specijal koji budemo radili. I ljudi moji, kao što uvijek govori, nemojte zaboraviti da se pretplatite, jer dosta stvari ćemo raditi u narednom periodu, a do narednog puta veliki pozdrav!